Velika skupština Srpskog narodnog vijeća prilika je da se podsjetimo na značajnu historiju organiziranja srpskog naroda koji je živio na prostorima današnje Hrvatske. Od crkveno-narodnih sabora iz 1706. godine preko priznavanja ravnopravnosti srpskog naroda sa hrvatskim 1867. priznavanja crkveno-narodne autonomije od strane Hrvatskog sabora 1887. do odluka Zavnoha iz 1943. kojima se iznova potvrđuje ravnopravnost i formira klub srpskih vijećnika. To organiziranje bilo je rezultat zajedničkih stremljenja hrvatskog i srpskog naroda i njihovih težnji za sveukupnom nacionalnom slobodom, ravnopravnošću i jedinstvom. Ta stremljenja ne smiju biti zaboravljena, već u novim historijskim okolnostima trebaju služiti kao inspiracija za unapređenje međusobnih odnosa i stvaranje novih oblika uzajamnosti.